Sad. Poštovane dame i gospodo, dobrodošli u novu sezonu Tribina online. Zbog epidemiološke situacije ipak nam je sigurnije nastaviti online, da ne bi bilo ponovno zatvaranja, otvaranja i nekih čudnih situacija, pa ćemo do kraja 11. mjeseca nastaviti ova videa koja su i vrlo produktivna jer se instaliraju na web stranicama Društva hrvatskih književnika, a i na Facebooku i drugim društvenim mrežama, tako da svi pisci mogu imati široki kontakt s publikom. Moj današnji gost je Ernest Fischer. Ernest, dobrodošao u ovaj mali DHK studio. Dobro nam došao. Mahni nam. Dobar, nam evo. E, ok, Mišu, hvala. Mašem. Eto, jedan vrlo pozdravljam sve kolege. Svestran pisac koji će nam imati što šta reći o svemu, a s nama je naša već uvažena i poznata dramska umjetnica Dunja Sepčić. Dunja, dobro nam došla u ovaj studio. Hvala, Lado, pozdrav svima. Ernest Fischer je čovjek vrlo bogate, vrlo bogate biografije ili ti životopisa i kako se to danas kaže na latinskom, ali nećemo sad govoriti latinski. O njemu ćemo govoriti sad vrlo kratko, jer će biografija biti objavljena na web stranicama. Dakle, vi koji ste ušli u ovu tribinu imate bogat životopis Ernesta Fischera, nećemo trošiti minutažu s obzirom da nam Zoom aplikacija dopušta svega 40 minuta besplatno, pa ćemo biti kratki, koncizni, jasni i svestrani. Ali ipak moram nešto reći o ovom svestranom autoru s kojim ćemo danas razgovarati o časopisu Kolo, o varaždinskoj književnoj sceni, o njegovoj poeziji i o mnogim drugim stvarima, s obzirom da Ernest Fischer nije samo suptilan pjesnik, introverta, nego je vrlo angažiran intelektualac koji je u mnogim institucijama zapalio svjetlo i omogućio im da krenu dalje svojim putem. Znači, Fischer je diplomirao na Zagrebačkom filozofskom fakultetu jugoslavenske književnosti i jezike te studij filozofije, a doktorirao je na temi književno djelo Zvonka Milkovića. Po Zvonku Milkoviću temeljio i važnu pjesničku nagradu od nedavno, a koja je postala već medijski popularna. Radio je u Čakovcu kao novinar i književnik i bio je urednik svih izdanja Kulturno-prosvjetnog društva Zrinski i treba mu naravno dati priznanje što je priredio tada za tisak 100 knjiga suvremenih hrvatskih pisaca sa svojim predgovorima. Od 1979. djeluje u Varaždinu, zaposlen je u mnogim institucijama, uređuje mnoge časopise, na primjer direktor je Narodnog kazališta August Cesarez, ravnatelj gradske knjižnice Metelo Žegović i naravno direktor i urednik popularnog tjednika Varaždinske vijesti, tjednika koji je bio jedan od simbola grada Varaždina. Fischer je član DHK Matice Hrvatske, jedan od onih koji su obnovili rad ogranaka Matice Hrvatske, konkretno u Čakovcu i Varaždinu, a od 1994. godine i predsjednik Varaždinskog ogranka DHK. Fischer je dobitnik brojnih nagrada, zaista brojnih, nećemo sve navesti, moramo neke. Dakle, dobio Maslinov vijenac na smotri Croatia Rediviva, Čakaj što. Njegova knjiga Macbeth na Fajruntu na Kajkavskom dobila je brojne nagrade, recimo Fran Galović, Katarina Patačić, Dragutin Tadijanović, itd., kako sam rekla. Tu je i nagrada Tin Ujević za knjigu Preludi za anginu pectoris. Tu su i novinarske nagrade Zlatno pero, Zlatna kartica, pa je dobio plaketu Ivan Lukačić, pa je odlikovan i redom Danice Hrvatske sliku Marka Marulića, pa je dobio nagradu grada Varaždina za životno djelo itd. Njegova zadnja knjiga je Trošenje nade, to je zbirka izabranih pjesama koja obuhvaća 60 Fischerovog pisanja na štokavskom i kajkavskom jeziku i obuhvaća 12 zbirki. No, o tome ćemo kasnije. Evo, Ernest, idemo sad malo krenuti od prošlosti koja nikom nije mila. Moramo to zbog toga što mnogi cvrkuću protiv socijalizma, a da nisu bili okrznuti njime, a ti jesi. Naime, ti si uređivao i kajkavski kalendar od 1670. do 72. godine i zbog jedne domoljubne pjesme Žitka Sabola bio si zabranjen, bio si izbačen iz društva novinara i tako dalje. Daj nam ukratko reci o čemu se tu radilo i kako si ti proživio te godine Hrvatskog proljeća. Vrlo kratko i jasno. Dakle, ta pjesma Željka Sabola, kako izgovarati njeno ime, moja pjesma koju sam opisao, dakle, on je svoju domoljubnu pjesmu, kad izgovorim tvoje ime, da, Željko Sabol, je prvo objavio u kajkavskom kalendaru kojega sam ja uređio 81. godine zajedno sa kolegom Feletarom. I onda je zbog te pjesme koja je proglašena na našem partijskom komitetu i tako dalje,
šovinističkom pjesmom je ovaj bio zabranjen kalendar, spaljen. To je bilo prvo paljenje, dakle, neke knjige poslije Drugog svjetskog rata, valjda u Međimurju. U svakom slučaju, posljedice su bile takve da je Željko Sabol imao probleme, pa je morao otići u Zagreb iz Bjelovara. Ja sam bio, hvala Bogu, izbačen iz partije, zajedno sa još nekim kolegama, zbog 71. dakle, zbog Hrvatskog proljeća i te pjesme konkretno. Pa mislim da je bilo najpametnije da ja pročitam tu pjesmu. Bilo bi najbolje. Ja, bilo, pa će sve biti jasno o čemu se radi. Izvolite. Dakle, moj naslov te pjesme, moje pjesme, kako izgovarati njeno ime, a posvećeno je Željku Sabolu. Izgovarajući njeno ime Hrvatska, još nisi znao, niti mogao slutiti za sve nesreće što će je pratiti. Nevjere i omče, kajanje i prijetnje, za bojovnike kojih nema više. Mrtvima ona nije bila tek dom, nego jedino utočište nasuprot surove povijesti. Izgovarajući njeno ime Hrvatska, tu čudnu riječ što stoljećima samo si je sricao, često si se zapitao zašto su naše kuće bez ljudi, posjedi bez gospodara, ne nalazeći odgovora. Oni sačuvali su domovinu, žrtvujući sve što su imali, s molitvom na usnom. Izgovarajući njeno ime Hrvatska, već u strepnji vidio si spodobe, nalik na svoje susjede, u bijesu zbog vlastite nemoći, malenosti pod zvijezdom. A došljaci, sretni u pijanstvu, izroniši iz mitova, jedino su znali otimati, sve do praznih koljevki. Izgovarajući njeno ime Hrvatska, umjesto bajke o kojoj si sanjao, pred tobom se prostrla pustinja, jer govor zapovijesti ili laži nisi želio prihvatiti. U nekom neratničkom dobu možda nas još čeka posljednji dio zakopanog blaga, sretna Hrvatska. Evo, to je moja pjesma koja je posvećena Sabolu, njegovoj antologijskoj pjesmi radi koje je bio kalendar zabranjen. On je imao posljedice koje su završile, nažalost, tragično, jer nije mogao podnijeti raketiranje Zagreba i Hrvatske i napravio samoubojstvo, nažalost. Nažalost, ima tugu. Evo, Ernest, ćemo se sad prebaciti u sadašnjost, odnosno dijelom u prošlost i sadašnjost. To je povijest. Kao što sam pročitala, ti si vrlo aktivan u Varaždinu od 79. godine, bio si direktor mnogih institucija, bio si naravno i novinarski guru, jel, kad govorimo o varaždinskim mjestima. Možeš li nam ukratko reći kakva je kultura grada Varaždina bila prije pandemije, naravno da ona sada sužena, kako je ona izgledala? Evo, što ste vi sve unijeli, što su i drugi unijeli zajedno s vama i čini mi se kad sam posjećivala Varaždin da je ta književna scena bila jako, jako raznolika i zaista lepezasta. Pa gledajte, već sama činjenica da jedan grad od 50-ak tisuća stanovnika ima profesionalno kazalište. Da. Koje, dakle, zgrada koja je građena za kazalište, koja nije slučajno kazalište. Da. Da ima muzej sa najvećim muzejskim prostorom po glavi stanovnika, muzej, dakle, gradski muzej. Da ima profesionalno knjižnicu, dakle, koja je jedna od najstarijih u Hrvatskoj, Metelu Žegović, koja je još u doba, dakle, hrvatskog preporoda osnovana u Varaždinu. Da ima svoje Varaždinsko književno društvo, da ima Ogranak Matice Hrvatske koji je jedan od najstarijih u Hrvatskoj također. Sve su to činjenice koje govore da živimo zapravo u gradu kulture. Inače je ona poznata rečenica da je to grad baroka, glazbe i cvijeća. Imamo Varaždinske barokne večeri, dakle festival, nacionalni festival koji je na popisu takvih festivala glazbenih, specifičnih, dakle baroknih festival, na listi takvih festivala u Europi. Dakle, jedan grad koji živi svojim, rekao bi, vrlo bogatim kulturnim životom i gdje se nije bilo problem uključiti, dakle, u sve te aktivnosti. Prema, naravno, sva vlastitim interesima i afinitetima. Obnovili ste Ogranak Matice Hrvatske u Čakovcu i u Varaždinu. Jest. Je li bio mrtav prije toga? Da, ja sam bio zapravo primljen u Čakovcu u Maticu Hrvatsku, ali naravno gašenje Matice 72. godine. 79. mi smo već obnovili, dakle, Ogranak u Varaždinu, jer sam ja već onda živio u Varaždinu. I od onda djeluje, dakle, Ogranak vrlo aktivno. On organizira godišnje do 25 čak programa, recimo,
Tako da smo među najaktivnijim tim udrugama, dakle kulturnim udrugama grada Varaždina. Imamo i desetak. Da. Imamo izuzetno športske aktivnosti, bogate i tako dalje. Dakle, grad, ja bih rekao grad po mjeri čovjeka, grad kojega se može propješačiti, a to znači živjeti u gradu koji zna cijeniti svoje vrijednosti. Imala sam čast šetati Varaždinom, gledati prekrasno varaždinsko groblje, nastupati u toj knjižnici. Zaista mislim da je Varaždin krasan grad koji puno, puno daje na manjem prostoru i možda više nego Zagreb. Naime, u Zagrebu ima puno događaja, ali ljudi se raspršuju u Velegradu dok se više koncentriraju u manjim sredinama. Yes. Evo, sad bih vas pitala, Ernesto, časopisu Kolo. Vi ste 2009. pokrenuli taj časopis. Ja moram reći iskreno, bez da namjera da ikog vrijeđam, da je meni prije taj časopis bio grafički jako monoton, on je bio jedna zbirka tekstova, a vi ste unijeli velike novine. Za one koji ne prate Kolo, recite koje ste uređivačke i grafičke novine unijeli u Kolo i kako ste osuvremenili taj časopis? Pa evo, kolega Vinko Brešić napisao je za dvotjednik Vijenac jedan lijepi tekst o povijesti Kola, Matice Hrvatske, pod naslovom Kolo od Stanka Vraza do Ernesta Fišera. Mislim, to mi je velika čast, veliko ponosan sam zbog toga. Da. O čemu se radilo? Do 2010. Dakle, časopis je izlazio, ali vrlo neredovito, sa nejasnom koncepcijom i tako dalje i tako dalje. I onda su mi jednostavno pokojni akademik Ante Stamač, koji je bio onda tajnik književni Matice Hrvatske, i Igor Zidić, koji je bio predsjednik, su me angažirali da preuzmem Kolo i da ga počnem uređivati po svojoj koncepciji. Naravno, rekao sam da će to biti jedno prelazno rješenje dok se nađe neki drugi urednik koji će to znati raditi dobro i da ću ja biti, dakle, privremeno uredničko rješenje za Kolo. Međutim, to uredničko rješenje, evo, traje već 11. godinu. Očito je koncepcija koju sam ja instalirao, dakle, za Kolo, da je bila prihvaćena od čitatelja. Kolo je grafički, dakle, modernizirano, da tako velim, i zahvaljujući svojim kolegama koji su mi suurednici, u početku je to bio Joža Skok, pa onda najduže je, dakle, Davor Šalap. Danas imam i Maritu Leticu i Stipu Kutlešu za suurednike uz Šalata. Dakle, mi uređujemo taj časopis na taj način da časopis je magazinskog tipa. Imamo aktualnu književnu scenu gdje se objavljuju samo neobjavljeni tekstovi, poezija, proza, eseistika i tako dalje, suvremeni hrvatski pisaca. Imamo rubriku Novi prijevod, dakle uvijek prevodimo jednog aktualnog svjetskog pisca koji nije preveden, dakle tekst koji nije objavljen na hrvatskom jeziku. Imamo onda rubriku Ogledi gdje se objavljuju, dakle, zaista gotovo znanstveni tekstovi o pojedinim temama iz hrvatske književnosti, hrvatske kulture i tako dalje. I jedno, čak onda imamo likovnu rubriku, imamo kazališnu rubriku i imamo čak i polemičku rubriku jednu koja se povremeno javlja, ali ona koja mi je posebno draga zove se Kritika. Zašto? Mi u svakom broju časopisa Kolo objavljujemo najmanje desetak prikaza novih knjiga hrvatskih pisaca. Zastrašujuće je to da mi danas više nemamo novinsku književnu kritiku. Od Igora Mandića na ovamo, preko Veselka Tenžere i drugih autora koji su se javljali, dakle, u našim tiskovinama, novinama, danas imate samo prikaze stranih krimića. To je sve što mi danas možete pročitati od prikaza novih knjiga u Hrvatskoj. Nažalost je tako, ali zato se, eto, zalažemo da barem u časopisi, a moram reći da to Kolo nije usamljeno, da se i drugi neki hrvatski časopisi bave kritikom, da na taj način aktualiziramo, dakle, domaću hrvatsku književnu scenu. Da, i to je jako važno i ja čestitam. I još nešto. Da? Još nešto. Časopis Kolo objavljuje i tekstove, dakle, na svim idiomima, ne samo na standardnoj štokavici, nego i kajkavske pjesme, odnosno kajkavske tekstove, i čakavske tekstove i na drugim, dakle, lokalnim čak nekim idiomima. Da, evo, vi ste, Ernest, majstor i kajkavskog i štokavskog jezika, ustoličili ste i
kajkavsku pjesmu u prozi. Boži Selušić voli reći da su čakavski i kajkavski nepravedno potisnuti pred štokavskim jezikom. Ona voli reći da je kajkavski izuzetno melodiozan jezik, prekrasan jezik i da je oko njega divno i čarobno plesti tkivo slogova. Biste li se složili s tom rečenicom? Pa bih, jer jedan ruski, dakle, lingvist je rekao, odnosno otkrio da je kajkavski jezik kao slavenski mikrojezik, dakle, ali unutar hrvatskog jezika, jer hrvatski ne postoji bez kajkavskog i čakavskog. Da. Dakle, da je to jezik koji ima najviše deminutiva u svom sastavu. Jedan jezik na svijetu toliko nema deminutiva. Vi možete u kajkavštini gotovo svaku riječ izgovoriti u deminutivu. Ne? Eto. Da. To je njegova prednost, osim što je jako melodiozno. Ali ja 17 godina nisam napisao jedan stih, jednu rečenicu na kajkavštini, nego sam objavio prije toga 7-8 zbirki pjesama na štokavskom standardu, dok nije pokojni Mladen Kuzmanović radio ovu svoju antologiju novije hrvatske kajkavske lirike. Tad sam ja kao urednik tiskari Zrinski u Čakovcu dao 5 novih zbirki, kajkavski, on je svih 5 tih autora uvrstio u svoju antologiju i svi su se opravdali kao pjesnici kasnije. Da. Dobro, hvala vam Ernest. Evo idemo sada na vašu knjigu Trošenje nade, koja je zapravo izbor vaših pjesama i koja zaokružuje 60 godina vašeg kajkavskog i štokavskog rada. Molila bih Dunju Sepčić da nam pročita 2 pjesme na štokavskom, onda ćete vi jednu na kajkavskom i još jednu, ako nam ostane vremena. Dunja, izvoli. Može. Hvala lijepa. Samo nas pustoš sabire. U obzor zbilje, dok tonemo najmanje sebi nalik, suviše umnih da bi mudrost mogla preživjeti pogubni rasap nježnosti. U općem bezčašću čak ni obične stvari ne pamte svoja imena, a posud je proljeće, premda sve krvavije. I večer bez nade što bestidno nudi svoje mirise u koje se svaki iskorak čini ravan porazu. U neprispodobivu liku samo nas pustoš sabire, neko šašavo slavlje. Naša nemoć i kob u ustima gole jave, koja ne zna svoje sutra, pa te trošne riječi poput mrtvih zvijezda više i ne govore o slobodi nego o spasenju, jer svijet je i onako zreo za ludnicu. I što onda može stara nespokojna pjesma, osim da bude svjetiljka sna u tamnici, već gotovo izbezumljena u dubini 20. stoljeća i tako stravično jedna. To je to. Bravo, Dunja. Još jedna pjesma. Sonet o spašavanju riječi. Na praznom ekranu neba i slova ištu utočište, da bi pronašla slogove i riječi pune značenja, a potom i dušu koja bi ih prigrlila bez učenja i riječnika. Tek slova nemušta prolaze čistilište. Već prve pahulje snijega brišu čvrstoću slova, njihovu protežnost i gustoću usuprot sutonu ili kozmičkim maglama. Riječi tad blago tonu, gube obrise zbilje, kao žrtve medijskog lova. I život svagdašnji, kao slova, topi se u smogu. Nestaju draga nam lica ili napuštaju prijatelji, a neprijatelji rade o glavi, ali u dušu ne mogu. U starosti riječi zašute, kada sjate se spasitelji, nalik ljudima, ali bez znanja jezika. Odgovori konačni, u svijetu su robota, gdje se ne govori.
Bravo, Dunja, jako lijepo, stvarno lijepo. Evo vidimo iz ovih pjesama zapravo temeljnu preokupaciju Ernesta Fišera koji je prema kritici prošao razne faze, krugovašku, razlogovsku, pa do spuštanja u konkretan svijet, ali je uvijek od njega karakterističa taj jedan teški egzistencijalizam u kojem se čovjek vrti oko svoje osi, ne može pronaći svoje mjesto ni u svemiru, a kamoli u ovom izluđenom životu, koji je pun elitne, divljači, političke, medijske i tako dalje. Ja bih samo naglasila zadnje dvije zbirke, to je zbirka Preludi za anginu pectoris i Doba nevremena, u kojima se Ernest Fischer spustio na to svakodnevno tlo i jednom izrazitom pjesničkom ekspresijom, a gotovo i novinarskom panoramom, prozvao sve te naše civilizacijske tektonske poremećaje, ali je eto uz to dao i brojne vedute Varaždina, zavičaja kao jedine koljevke u koje se može čovjek opustiti i zaboraviti i sanjariti neki drugi svijet. Ernest, evo pročitaj nam ti jednu pjesmu iz svoje arhive. Može, ja bih dodao ovo što je sve rečeno. Dobro. Mogli bismo poentirati s još jednim kritičkim mišljenjem, predlažem da pročitam, dakle, jedan kratki fragmentić iz teksta Krešimira Bagića, kojega ja izuzetno... Može. Imamo još 7 minuta, pa vrlo kratko. Evo, ja ću pročitati onda i ovu kajkavsku pjesmu. Može. Bagić kaže ovako. Može. Na prvi pogled može se činiti da je finale Fišerova pjesništva furiozno i drukčije u odnosu na ono što je prije pisao. Međutim, držim da je upravo suprotno. U pitanju je samo intenziviranje iskustvenih, spoznajnih, poetičkih i retoričkih potencijala koje u njemu postoje od početka. Kroz svih 60 desetljeća to pjesništvo karakterizira lirski subjekt koji misli o dihotomijama, koji pomno promišlja odnose između pojedinca i kolektiva, koji razvija i opjevava brojne figure negativiteta. I u štokavskim i u kajkavskim stihovima podloga njegovu govoru razgovorna rečenica koja se mjestimice dopunjuje retoričkim ekskluzivitetima poput afektivnih paradoksa, metafora i apostrofa. Iako se gdje kad tvrdi da je kajkavska dionica Ernesta Fišera izražajnija od štokavske, ne bi se s tim složio veli Krešimir Bagić. Obje su podjednake poetske snage, u obje se pojavljuju isti motivi, ista jezična i poetička rješenja. Prije će biti da je konkurencija, pa onda i percepcija u ta dva jezična prostora drukčija. Pa sad bi ja to ilustrirao sa dvije pjesme, s jednom kajkavskim, jednom štokavskim. Hvala, ćemo stići, imamo 6 minuta. Evo, štokavsku ću još pročitati, oču. Može. Evo, upravo ovo čemu piše Bagić, o čemu ste i vi govorili, kolegice. Na jempot zarobljen spuščavi sumlji. Moto, pomogni sirotu na svoju sramotu. To je narodna misla. Da se na jempot najdeš zarobljen, s ljudskom na zlobom, a zbog radi jalnuša peklenskih, kaj ti je včiniti? Morti mom stekle gnide vmoriti, vništiti, jezik mi spuknuti, sprepičiti žile prek pune hudobne krvi? Niš od svega toga. Mozbit bom prvi, kaj bi i gnida mogel otprostiti, da bi me nekak nešći znal uveriti, zakaj mi se zaprav sve hudo zgodilo, prem je znutra već dugo bilo gnjilo, kače sem njadrima hranil naivno. Nepodnošljiva lahkoća sumlji, bi rekel Kundera. Na pleća mi je splezel pekel, cele regimente laži, vkanjivih reči, a okoli mene, po redu domaće jude, kaj prodavljaju se i za najmenjše škude. Pa kak s toga hudoga će mera pobeći? Nikak. Ne daj ti Bog krihtarom dojti, to ti dojde jednak kak na galge pojti. Osumljen, okrivljen, a brez verelnike robca, dobil boš žarnu krunu matije gubca ili giftni trnov venec Jezuša na križu. Kakšna je nesreća opala na našu hižu. Po paragraflini, gleć, flundre idu na feštu, dok poštenjaki s mirom truneju vreštu. Tak ptice grabljivice kaj bile su sirote i najboljšega čovjeka vtopiju sramote. Evo, to vam je jedna pjesma kajkavska koja zapravo ilustrira točno to o čemu kritika o tome govori. I sad bih na kraju pročitao još jednu pjesmu koju sam posvetio svom dragom prijatelju. Imamo 4 minuta, će biti dovoljno. Taman. Okay. Sjećanje na Jožu Severa, Josipa Severa. Dobro. Pjesma koja se prvi puta sada čuje, jer nije još nigdje objavljena. Potpuno nova. Naslov joj je Lađa od riječi i zvuka.
Ulađi od riječi i zvuka, otkrio si nam poetiku do tebe nepoznatu, ali zatražio i čudnu etiku na rubu sna i jave. Za drsku atrakciju poezije više nije bilo granica, sve do dodira kohezije. Kako od zadnjega boema postati diktator oka, koje vidi nevidljivo, to si riješio u dva skoka s unutarnjim vidom, a paralelnim svjetovima ukinuo si svaku važnost i diletantima svima. Star malu praksu pisanja izvrnuo si naglavce, jer su metafore još vrele, meketale kao ovce. U vlastitu sagorjevanju tijela našao si smisao, bogohulan, ali carski. To je ona zaobna misao. Možda si želio dotaći tajnu krvi, govora ptica, kad kada izgasiti sjaj zvijezda, brisak repatica. Uvijek si pratio samo unutarnji glas, artistički, ali nijedan se govor nije srozao u solipsistički. Tako i tvoj pjev za Feniksa još traje milioža, kao začudna raskoš pjesme, ubojit poput noža. U ušima budni spavača bruji čudesni fokstrot, a tvoje pjevanje glasi X un tot, Severus got. Bravo, Ernest, bravo. Evo, poštovane dame i gospodo, nadamo se da smo u ovom intervju obuhvatili dosta zanimljivih tema. Ja vam preporučam knjigu Trošenje nade, koju je izdala Matica Hrvatska, koja je za izbor pjesama Ernesta Fišera, u kojoj ćete uživati i vi koji poznajete kajkavski, i vi koji poznajete štokavski. A ja ću samo naglasiti to da je Ernest svoje dvije zadnje zbirke nazvao totalno stvarnosnom poezijom, što je naravno ironični odmak od stvarnosne poezije koja je svela poeziju na dnevni i sušila sve stilske metafore kako bi je pretvorila eto tako u jedan reklapis gotovo bezosjećajni hod po trivialnoj zbilji. I tu ima naravno sjajnih pjesama, ali on se time suprotstavio tako što je prodro duboko, duboko u stvarnost još dublje, ali se nije odrekao pjesničkih ukrasa. Dragi Ernest, hvala ti na ovoj tribini, hvala Dunji Sepčić i nadam se da ćemo mi surađivati još i dalje na svim planovima, kao što će drugi pisci surađivati s vama. Želim vam još puno uspjeha i još puno dobrih godina. Iako se knjiga zadnja zove Trošenje nade, u ovom ludom svijetu trošimo nadu, ali to ne znači da smo ju potrošili, zar ne? Nije potrošena. Dobro. I tebi i Duni Sepčić, zaista me lijepo predstavile u ovom kratkom vremenu, a čitateljima, dakle, preporučam nek uzmu knjigu u ruke, dakle, Trošenje nade, i mogu odabrati ono što ih zanima, što ih može pomoći. Eto, svima ugodan pozdrav, do